ali da je nekome zapravo stalo, taj bi seo, pa bi napravio neku komisiju, neki odbor, pa bi se malo porazgovaralo, pa bi se reklo, čekaj stani, znači pevanje, grupno pevanje publike na ono, koncertima i svirkama širi virus. Ok, jel imamo neke koncerte gde publika ne peva grupno? Evo, na primjer, jazz koncerti, publika ne peva u sav glas i ne diže ruke, nego sluša koncert, to je potpuno druga vrsta zabave. Zašto te koncerte zabranjujemo isto kao i ove, ili klasične muzike, ili neke druge muzike gdje se proceni, brate, imaš komisiju, zaduži nekog, mislim. Zašto bi svi sad sedeli kući i ne radili ništa, zato što ste vi došli do zaključka da na splavovima kad krenu njih 500 da se dere u isto vreme refren, da se širi virus. Pa dobro, ali mi nismo iz te priče. Možda malo da obratite pažnju na ove druge. Dobro veče, evo 19. ili 20. put, ja ne znam, nikada ne ubodem brojku, ali mislim da to više nije ni važno. Važno je da nastavljamo da prekidamo muk na onaj način na koji mi to ovde svi možemo. Moje ime je Coka, drago mi je što smo se upoznali, ako je ovo večeras prvi put da se družimo zajedno, i bilo bi lepo da mi samo odmah napišete da se dobro vidimo i čujemo, da bismo mogli da nastavimo dalje sa našom pričom. Hvala Nataši, 20. jubilarni put prekidamo muk u okviru Free Space-a, tako da dobrodošli u Free Space. Radimo ovo na Instagram live platformi upravo da biste i vi mogli da budete deo ovog razgovora i naravno da učestvujete zajedno sa nama u raznim temama koje dotičemo, po kojima grebuckamo zajedno sa našim gostima. I ovoga puta naša podrška su Remix Press, Rock Pokret, medijska podrška, art podrška Studio Arteria i naravno Brain Earing, sinonim za inteligentna IT rešenja. Brain Earing je kompanija koja svakom biznisu pomaže da napreduje u IT svetu, bave se i izgradnjom data centara i edukacijom i konsultacijama, sve što vam treba za poslovanje u digitalnom svetu pronaći ćete među njihovim uslugama i među njihovim stručnjacima, zato najbolje da posetite njihov sajt Brain Earing i da pronađete uslugu koja će vama najviše da odgovara, budući da bez toga danas i nema poslovanja. Još jednom vas pozivam da aktivno učestvujete u našem večerašnjem razgovoru sa važnim, evo jubilarnim ispostavilo se gostom. Naš večerašnji gost je Vasil Hadžimanov. Nadam se da konekcija neće da nas maltretira. Zapravo držim fige svaki put, ali bolje o tome manje da pričamo, ajde, da ne prizivamo. Vasile, dobroveče, dobrodošao u Free Space. Bolje vas našao. Reci mi, jel ti dobro čuješ i vidiš mene, ja tebe odlično? Čujem, vidim, sve okej. To mi je najvažnije. Vasil Hadžimanov je osoba koju, mislim, ne treba nešto previše predstavljati sada, ali ja moram, Vasile, tebe da zamolim da nam ispričaš tu priču, da ti, kao dobitnik nagrade za najboljeg jazz pijanistu na električnom klaviru za 2019. godinu, inače, aplauz, nisam stigla od tada da ti čestitam, ali kako je jedna ta nagrada ovde zapravo sjajno opisala funkcionisanje medija. Budući da si ti tu nagradu dobio u 3 navrata, ako se pitaju naslovi ovde na regionalnim portalima. Hoćeš, molim te da nam ispričaš kako je to bilo? Pa ja sam dobio tu nagradu kao i ovaj nesrećni koronavirus što je imao špiceve, talase i kako već. Naime, to je jedna prestižna lista koja se bira svake godine. U pitanju je jedan veoma cenjeni kritičar i producent koji se bavi jazz muzikom već više od 30 godina i ima za sobom 800 ili ne znam koliko više pesama koje je producirao i radio, zapravo zato je tako i važna, jer dolazi od čoveka koji apsolutno zna šta radi i upoznat je sa svetskim delovanjem u polju ove muzike kojom se ja bavim. Tako da kad sam saznao da sam se našao na prvom mestu te liste, to je zaista velika čast, a ne samo to, i band se našao na, ne znam, drugom mestu kao The Fusion kategorije. Tu su se našli Bojan Ivković, perkusionista, kao među najboljim perkusionistima, i Miroslav Tovirac među najboljim basistima, znači članovi Vasil Hadžimanov Banda. I to se desilo, ja sam to objavio na ovim svojim mrežama kao što inače radim, i ljudi su odreagovali pozitivno, sve je to prošlo ok, ali otprilike tu se završila cela priča. Onda je moj otac shvatio da zapravo niko specijalno nije to primetio u kontekstu nekih medijskih kuća i objava, pa je poluljutit status stavio na Facebooku, koji je onda rezultirao time da se odjedanput svi javljaju da me pitaju šta je to i objavljaju to. To se sve dešavalo tik pred koronu otprilike, znači tik pred mart, i ja sam i dao te izjave kako se to već radi, rekao o čemu se radi, sve to objavljeno, i tu se, ja sam mislio, završila priča, krenula je korona, naravno nikog više nije interesovao ništa osim toga, karantini levo desno, i negdje, ne znam, 4-5 meseci posle početka ovog pakla, neko je objavio, ne mogu više da uđem u trag ko očigledno ima dosta followersa, kako se kaže, ili ti ljudi koji... Neki influencer, da. Je objavio tu vest, kao valjda je ta osoba tek sad saznala za to. Onda su nanovo saznali neki, onda su krenuli opet da sad to šeruju i dele okolo, a onda su mene krenuli da zovu ponovo svi ti novinari da opet pričam istu tu priču, čak neki kojima sam to već rekao, tako da pa možda je neka druga nagrada, možda se samo isto zove. Da, ponovo sam dobio istu za 6 meseci. Tako da je pomalo smešno sve to, mislim, ne kažem da ne treba da se zna, ali nisam stvarno mislio da ćemo godinu dana da se bavimo time u talasima. Da, ali kažem, to je zapravo ta situacija je najbolji način se opiše stanje u medijima generalno sada, jer ko šta radi, niko se ne bavi zapravo onim pravim niti vrednostima, niti stvarima, čast izuzecima, gleda se ko šta tvituje, ko šta šeruje, i kao to je povod za copy-paste uglavnom. Sad, ajde možemo da krenemo odatle, budući da si ti neko ko je 30 plus godina prisutan na sceni, iako to meni zvuči potpuno neverovatno, ne znam kako je tebi, ali kao, što je brojka impozantna. Ja nisam nešto brojao te godine, niti slavio te jubileje do pre 5 godina, kad je izašao taj neki disk, kompilacija nekih mojih radova za magazin Etnoumlja. Oni su me pitali kao, imaš li neki jubilej, nešto što bi mogli da proslavimo, kao da nema pojma stvarno, mislim, i onda krenem da računam i ispadne da sam 25 godina profesionalno na sceni, a sad je 30, možda čak i 31. Tako nije, ne znam, nerealno mi deluje, s obzirom da, a opet s druge strane kad pogledaš koliko je to koncerata i albuma i klubskih nastupa i snimanja i ovo i ono, onda i ima smisla da je već prošlo 3 decenije. Pa budući da je prošlo 3 decenije i da si samim tim prisutan u medijima 3 decenije, a kao mali, budući da si iz takve porodice, pa nekako od medija nikad nisi mogao da pobegneš, čini li ti se da su mediji ranije ipak imali mnogo ozbiljniji pristup temama u odnosu na sada, ili smo mi samo jedni od onih koji kao, danas ništa ne valja, ranije sve bilo bolje, pa možda najbolje ti da nam uporediš. Evo, tu medijsku prisutnost. Ja sam dovoljno mator da znam, iz da sad i za prešta. Evo, drevni master. Da nam kažeš. Pa nešto, ne želim da zvučim upravo tako kao neki matori koji, u moje vreme je bilo mnogo sve bolje i tako to, ali je bilo bolje. Znaš, kao, vrlo je, zapravo su proste stvari. Imamo nekoliko činioca koji su uticali na to da se kriterijum spusti ne samo među medijima i ljudima koji rade na istima, nego u svakom smislu te reči. Jedan je taj odliv, što kažu, mozgova, ili ti odliv kreativnih, talentovanih, sposobnih ljudi u svakom segmentu i u svakoj profesiji, koji su jednostavno zbrisali odavde. A drugi je postavka stvari gde se ljudi nalaze na određenim pozicijama, što najvažnijim, što manje važnim, a opet važnim, zato što imaju neke konekcije, neke kombinacije, neke rodbinske ili partijske ili kakve već veze, a ne zato što dobro to rade. I kad tako postavljaš stvari, ne može da bude dobro i nije dobro. U većini segmenata našeg života i bivstvovanja imamo, nažalost, previše ljudi koji jednostavno ne znaju da rade svoj posao kako treba, dok neki drugi ili su zbrisali, kažem, ili se nalaze u situaciji da ne mogu ni da dođu do posla, jer se stvari nameštaju pogrešno. I onda kad u to uključiš i to prokleto jurcanje za profitom, razne stručnjake, statističare koji znaju i u muzici, i u medijima, i u svemu ostalom šta je zapravo to što treba da se servira i šta ljudi to vole i žele, dobiješ ovo što dobiješ danas. Dobro, primetio si da smo svi mi ovde na Balkanu univerzalni stručnjaci za sve, a u ostalom struka je reč koja je u poslednjih godinu dana stvarno dobila neku lošu konotaciju, tako da biti stručan za nešto je danas stvarno pitanje. Da li to znači da smo se izgubili u vrednostima? Ma, mi smo se izgubili, ja mislim, po svim pitanjima i svim parametrima. To prokleto jurcanje za parama napravi od čoveka beživotno, sebično stvorenje koje više ne zna ni da uživa, ni da pomogne nekom drugom, ni da razmišlja o malo široj slici, osim o samo sebi i o tome kako da taj dan zadovolji sebe. I to nije nikakva bedak priča ili pesimizam, to je jednostavno tako i moramo svi da radimo na sebi, bez obzira što oni koji bi možda najviše trebali da razmišljaju o tome, ne razmišljaju o tome, najsebičniji od svih. Ali to ne znači da mi moramo baš da se svi ponašamo tako kao što se ponašamo, i u tom takvom svetu i takvoj postavci te neke lepe stvari kao što je kultura i umetnost potpuno iščeznu, a ja stalno ponavljam da kultura i umetnost je jedna od najvažnijih segmenata svakog društva i civilizacije, tako da to je ono što onda smo nadavljali skroz. Da, pa to i čini naš identitet kroz vekove u ostalom, ali to izgleda nikome i nije nešto posebno bitno. U ostalom, istorija je sklona prekrajanju, kako kome odgovara, što možemo posebno videti na ovim našim prostorima u poslednjih nekoliko godina. Govorio si da stručnih ljudi generalno nema, odnosno da ih je sve manje i da odlaze odavde. I sad je meni onda zanimljivo da te pitam, ti kao neko ko se školovao na Berkleeu, si isto taj neko koji je odlučio da se vrati i da deluje ovde. Kako se jedan mlad čovek odluči na to? Znaš, imaš gomilu mladih ljudi koji, da li poslom ili školom, obrazovanjem, odu preko i čim su kročili preko u zonu, jes, uspeo sam, samo što sam prešao granicu kao na neko duže vreme. Međutim, ti si se vratio. Kako se čovek odluči na tako nešto? Dobro, ja sam se vratio 97. godine, znači mi sad pričamo... Možeš da kažeš tada je bilo neke perspektive. Ne, tad je bilo grozno isto, ali je drugačije bilo nego danas. Mi smo prošli te 90-te, ja manje nego ostali, zato što sam bio u Americi 5 godina između 92. i 97. kad je bilo najgore, osim što sam dolazio tako u kući da sviram i da se zezam. Ali sam došao u neko doba tih 90-ih i dalje ta muzička industrija i muzički biznis i cela postavka uopšte je se još vozila na talasu 80-ih, 70-ih, 60-ih kad su stvari bile nekako drugačije postavljene. Zapravo je nekog bilo briga za umetnost i muziku i za kreativne, drugačije ljude koji imaju nešto autorski da pokažu i dokažu. Sad je to onako postao takav surov biznis da ne znam šta bi se sad desilo da sam sad u situaciji da imam 22-23 godine i da treba da odlučim da li da ostanem ili ne, ali opet s druge strane Amerika mi je zaista nije prijala, ni tada, a ne verujem ni da bi mi sad prijala, možda negde drugde bi se i možda snašao. Tamo jednostavno nisam želeo da živim, bez obzira što su stvari krenule sasvim dobrim tokom u tom nekom poslovnom smislu karijere i svega toga. Ali ja sam očigledno vezan za ovo ovde. Vezan sam nekim vezama koje su ne prepričljive, mislim, neobjašnjive, a da ne ulazim u neku patetiku i neko rodoljublje i tako dalje. Mislim, ta neka država u kojoj sam ja odrastao i koja volim ne postoji više, tako da ja se trudim da funkcionišem po tom nekom sistemu, da je sve, ceo ovaj deo moj, ne samo Srbija, ali je teško s obzirom da znamo kako stvari stoje. U svakom slučaju, nikad se nisam pokajao, to svaki put kažem, bez obzira koliko god je ovde teško i maltene imbecilno dolaziti i graditi karijeru kao džez kvazi muzičar u zemlji koja tako tretira uopšte umetničku muziku. Tako da, ali opet kažem, s druge strane nikad se nisam pokajao i uspeo sam da se snađem, da pronađem ljude s kojima mogu da radim, da pravim dobru muziku, da putujem, da živim od toga, a da ne pravim neke kompromise zbog kojih ne bi mogao mirno da spavam. Da, hvala ti što budući da najbolji jazz pijanista ne bi bio iz Srbije u 3 talasa, već iz Amerike, što nam nikako ne bi išlo na ruku, a možda večeras ne bismo ni razgovarali ovako. Šalim se, naravno. Zanimljivo je to što kažeš za sad, da imaš te godine i da sad odeš da kao da li bi se vratio ili ne, budući da si ti baviš i pedagogijom, jel? Ti predaješ na Muzičkoj akademiji Štipu, a ako sam dobro shvatila, tek treba da počneš, ako već nisi, ja se izvinjavam, i u Novom Sadu. Počeo sam. Je li to odnedavno? Mislim, čisto se ne ispalim tada. Da, pre par meseci sam postao gotovo. Sad, baviti se pedagogijom u jednom tako osetljivom umetničkom okruženju koje znamo kako je, kako se tretira u ovoj našoj sredini ovde, je stvarno pipav posao i sad treba stvarno prići tima mladim ljudima koji su već dovoljno zreli, mislim svi svakako u tim godinama, da znaju negde šta žele i koje će im kretanja biti i umetnička pa i fizička, gde bi oni želeli da budu. Šta im ti govoriš? koja je tvoja metodika? Kako to ide? Jesi ona kao potpuno iskrena kao na osnovu svog iskustva ili ipak moraš da tu balansiraš? Ne znam kako čovek, mislim, prosto kao negde nekad kapiram da mora da ide protiv sebe u nekim teorijskim stvarima, ali opet i to su neke životne stvari na koje ljude u tom dobu i navodimo, odnosno vi profesori po najviše. Pa, mislim, kad si roditelj, onda već odmah u startu imaš takve borbe. Šta reći, kako reći, na koji način biti iskren, a opet ne biti brutalan ili preteran, preplašiti nekog ili napraviti kontraefekat, a opet s druge strane ne možeš ni da pričaš bajke sada neke koje posle se obiju u glavu i tebi i tom mladom čoveku kome to pokušaš da objasniš. Pa meni je najteže pitanje koje mogu ti studenti da mi postave šta da radim kad završim studije i kako da gradim svoju karijeru, a želim da budem jazz, rock ili neka vrsta alternativne muzike, muzičara. Stvarno nemam neki neverovatno pametan savet da im dam, s obzirom da evo ja koji se 30 godina bavim tim poslom, ni jedan moment ne mogu da kažem da sam potpuno opušten i da je moja karijera ide svojim tokom i da ja samo uživam u plodovima svog rada, nego je to jedna konstantna borba i konstantni trud koji naravno zbog toga i ima svojih milion divnih stvari, jer kad se baviš muzikom koja je muzika istraživanja, muzika radoznalosti, muzika koja nikad nije ista, muzika koja je poenta da se menja, onda prihvatiš odmah ta pravila da tu nikad nećeš završiti i reći dobro, to je to, sad samo treba da ponavljam ovo što sam naučio i idem dalje, nego stalno nešto novo saznaješ. Ali s druge strane postoji ceo taj problem zarađivanja i života od te muzike koji je ovde težak, ali ništa nije preterano lakše ni tamo negde. Jedino što tamo negde možda ovo što smo na početku rekli ipak ne postoji u kontekstu da tamo zaista ljudi koji dobro rade svoj posao, bez obzira kojoj političkoj opciji pripadaju, dobiju taj posao i rade ga. I tako isto i u muzici, znači ako dobro sviraš nije bitno ni koje si boje, ni koje si religije, ni odakle dolaziš, ni za koga glasaš, nego kako sviraš. I na kraju, ako si dovoljno vredan i ako dovoljno dobro radiš to, dobit ćeš svoju šansu. To je jedna velika razlika u odnosu na ovde, gde ti sam praktično moraš da stvoriš svoje šanse sebi, sam moraš da smisliš kreativno kako da promoviš svoj rad i da naravno stvaraš to što stvaraš. To je onako previše za mnogi ljude da mogu sve to da urade sami. Ja sam, kažem, s jedne strane došao u 90-ti kad je još uvek u svav onaj haos, ipak su neka pravila bila drugačija. Drugo, imao sam pored sebe i imam i dalje svoju suprugu i menadžera Natašu koja mi je radila taj deo posla sjajno. To je užasno bitna stvar kad si muzičar da možeš da se rasteretiš na muziku. Jer tu ima mnogo segmenata koji ljudi ne znaju. Mislim, oni dosta površno posmatraju ljude koji se bave muzikom, ne znaju koliko sati, dana, godina si proveo vežbajući, radeći, učeći, pa onda sklopiti band, pa sklopiti program, pa komponovati, pa vidjeti kako, šta, sve to. Mislim, to se uči ceo život, kako poređati pesme, redosled za jedan koncert, šta reći na koncertu, itd. Sve su to stvari koje moraš da naučiš i moraš da imaš malo talenta i za to, ne samo da sedneš i da sviraš ili pevaš. I onda je dobro, ili ti ne dobro, nego neophodno da imaš još neko ko će raditi taj deo muzičkog biznisa Da imaš svoj tim u stvari. Da. I to je jedna od najvećih okolnosti. Ja sam stvarno imao oko sebe uvek ljudi, ne samo Natašu, nego ljude koji su jednostavno voleli to što radimo i pomagali, da li u vidu fotografija, dizajna, sajta, video spotova i tako dalje. Mislim, to su sve neke stvari koje kao nema veze, u stvari sve ima veze. Tako da, međutim, možda smo mi dokaz da je to moguće. Znači, ipak nije baš sve tako crno, pa čak i ako smo mi to radili neki 90-ih, a sad su malo drugačije pravila, ja mislim da opet stoji isto, a to je ako ti je stvarno stalo i ako stvarno želiš, pronaći ćeš načina. Mislim, taj internet je prepun gluposti i više se ne zna ko pije, ko plaća, ali s druge strane i dalje radi svoj posao i dešavaju se i takako slučajevi gde se bend ili autor neki ili muzičar probije samo zahvaljujući nekoj promociji preko tog istog interneta koji svi koriste. Ono što je de facto prvo i osnovno je da ako to stvarno volite, a ovi ljudi kojima ja to predajem i s kojima radim, koji su mnogo mlađi od mene, to vole i ti sad ne moraš mnogo ni da im pričaš šta sad treba da rade i zašto to treba da rade. Ako vole i ako su zaljubljeni u to toliko, sve ostalo je manje bitno, snaći će se. Uostalom, u Americi smo svi radili po dva posla, mislim, radiš kao konobar ili kao čuvar ili kao ne znam šta i istovremeno sviraš, mislim, nije ni to nikakva sramota. Ovde je to onako nekako uvek kao taman posla i onda ti svi muzičari odu i sviraju neku groznu muziku zato da bi zaradili. Ja bih ipak odabrao ovu drugu opciju ako bi morao. Tako da ima načina i dalje ima načina i ono što je još bitnije, ima mnogo mladih ljudi koji su ekstremno talentovani i koji vole kvalitetnu i kreativnu muziku bez obzira na sve ovo što se dešava oko nas. Ima sjajna jedna muzička konferencija, PIN konferencija u Skoplju se događa svake godine i to je onako jedan fin povod da se kolege iz, ajde nazvaćemo, muzičkog biznisa, i reći ću biznis samo zato što su to zaista najrazličitiji profili ljudi, od menadžera, producenata, organizatora, pa samih umetnika, svi se kao tamo skupimo i negde mi je zanimljivo što, iako je to kao, znaš, kao Makedonija jeste kao, znaš, bila zemlja jedna, znaš, kao zvaćemo to region, znači svi delujemo tu manje više na istom prostoru, ali koliko se neke stvari razlikuju, to je stvarno neverovatno. Počev od organizacije pa preko reklamiranja i svega toga što se recimo samih nekih koncerata tiče, mislim, iz mog iskustva. A budući da ti predaješ i u Makedoniji i sada evo i ovde u Novom Sadu, ili ima neke razlike u pogledima među studentima? Ili je manje više to ta generacija koja nosi iste priče? Pre rano da pričam o Novom Sadu, s obzirom da sam krenuo pred par meseci i drugačije su postavke. Ja u Štipu predajem na džez odseku, džez klavir i improvizaciju za džez studente. A ovde predajem izborni predmet džez klavir, improvizaciju i harmoniju za studente na klasičnom odseku klavira. Znači, to su klasičari koji imaju izbor da uzmu jedan predmet da vide šta je to zapravo džez i to je upoznavanje njih sa džez muzikom. Tamo imamo studente koji bi trebalo, i u većini slučajeva jesu, upoznati sa džez muzikom i vole džez muziku i žele time se bave. U suštini nisam primetio neku preteranu razliku na bilo kom segmentu, niti organizacije, niti studenta, niti tih muzičara koji vode svi iste bitke. Ako pričamo o jazz sceni ili jazz, ajde i rock da dotaknemo, to su iste muke svuda, mislim, da li je Bosna, da li Hrvatska, da li Crna Gora, Slovenija, čak, mislim, svi imamo iste muke. Jedan od osnovnih problema je zapravo nepovezanost regiona i barem u tom segmentu te neke muzike koja nije mainstream. Vrlo je loša ta konekcija, osim par pojedinaca u koje ubrajam i sebe i svoj bend, koji putuju i zapravo sviraju od Vardara do Triglava, mada i mi ne možemo da kažemo da sa sigurnošću imamo toliko i toliko koncerta svake godine u toj i toj bivšoj republici. Znači, sve je malo na mišiće svaki put, koliko god imamo etablirano ime i ljudi nas znaju i žele da nas čuvaju. Za ove druge mlade ljude je maltene nemoguće ili ti jako teško da, recimo, ako su iz Skoplja dođu i sviraju u Ljubljani, ako su iz Zagreba dođu i sviraju u Beograd i tako dalje. I to je tragično, mislim, to je nešto što nas u stvari seče u korenu, gde možda bendovi i neki projekti koji bi da imaju taj ceo region u kako god hoćeš biznis tržišnom ili smislu nekog praćenja i publike, bi se lakše održali, lakše radili i imali veću motivaciju za rad. A u čemu se ogleda ta nepovezanost? Šta škripi? Pa znaš da ima tu mnogo segmenta. Jedan segment je taj koji mi živimo već decenijama, to je da se stalno vrti jedna te ista priča, da smo mi svi zapravo neprijatelji, da mi smo toliko različiti, da ovi su nama ovo, oni su nama ono, mi smo njima ovo i tako dalje. I ljudi padaju u te zamke i dan danas, mislim, to su jeftine kampanje koje se vade poput ase iz rukava, ono kad je neka krizna situacija gde zapravo neko od političara treba da objasni svoje greške i ponašanja, onda se izvedi ta nacional karta i onda se udari na tome da su Hrvati nama ovo ili Albanci ovo ili mi tamo smo nekome, ne znam šta, i tako se skrene pažnje sa onoga što je zapravo bitno. Posle nedelju, dve, mesec, opet smo nazad, sve u redu. A mi patimo od toga jer smo direktno udareni time. Jer dešavalo se često da su planirani neki koncert ili nastupi i da zbog situacije koja je u tom trenutku škakljiva ne znamo šta će biti, da će biti, kako će biti i tako dalje. To je jedna stvar. Druga stvar je, naravno, ova muzika opstaje samo zahvaljujući entuzijastima i u vidu organizatora i u vidu muzičara. Pa onda imaš te entuzijaste koji rade, onda malo izgube entuzijazam posle jedno 20 godina, pa kažu dobro, sad mi dosta. A onda imaš i ove velike festivale, jazz festivale, koji se baš i ne trude da povežu taj region. To im nije baš nešto prvo na listi prioriteta. Prvo na listi prioriteta im je da dovedu velika imena, i ne samo jazz festivali, i rock festivali, uopšte festivali koji imaju zapravo neki budžet i neku moć, nemaju taj sistem da im je to u planu i programu da dovedu nekog iz regiona i da na taj način šire scenu i omoguće tim bendovima i autorima da opstanu i da rade bolje. Ali to je dosta zanimljivo i škakljivo opet, budući da mi imamo dva stvarno velika festivala koji imaju i ogroman potencijal, budžet nigde nikad nije ogroman kada je ova muzika koju pričamo u pitanju, ali imamo i Beogradski jazz festival sa tolikom tradicijom, imamo Nišvil, gde, evo, baš taj Nišvil bi bio zgodan za opisivanje upravo toga o čemu ti pričaš i generalno svesti o svemu tome koliko je to važno postaviti na svoje mesto i među ljude, a to je da si ti svirao na Nišvilu ove godine i na praznoj tvrđevi gde je okolo bila terevenka opšta po okolnim kafićima, ali na jazz koncertu, jer je to najveća pretnja univerzumu, nije smelo da bude publike, mislim. I kako onda čovek da se oseti uopšte kao ok, imaš adrenalin, imaš taj svoj izražaj koji mora da izađe iz tebe, jer kao tako živiš, tako si rođen, tako si ceo život živeo, znaš, ali onda kao kad siđeš sa te bine, ti kad shvatiš kako ovo društvo, pa društvo, nećemo reći ni političar, ni vlast, ni stranka, nećemo, zato što to se nije mnogo menjalo poslednjih x godina, znaš, ono stavlja umetnika stvarno na neku lestvicu koja je nezavidna bilo kome da sutra, znaš, od toga i napravi vrednost. To je jedan od razloga što smo se generalno i pogubili. Ali ova cela situacija, ja volim o tome da razgovaram često sa ljudima ovde u okviru Free Space-a, cela ova situacija je dokazala ovih poslednjih godinu dana da mi bez muzike iz filma nemamo život. Znaš, kad te neko zatvori u kuću, ti sem svojim ukućanima, ti si okrenut muzici i filmu i knjizi. Znaš, ti si okrenut toj umetnosti i tome nečemu što će ostati zauvek. E sad, na ovaj ili onaj način će biti sačuveno. I kako misliš da će da izgleda ceo ovaj naš svet, pre svega mislim ovaj svet i onaj koji će ostati za neke sledeće generacije posle ovakvog tretmana umetnika generalno, ne samo muzičara, ajde, da nas sve stavimo u isti koš, zato što nažalost u njemu jesmo. Kako će da izgleda svet posle svega ovoga? Da li će da bude puj pike ne važi, pošto ono kao, znaš, muzičare niko ne vidi, niko ne čuje, ponajmanje brine za njih, znaš, ne u smislu sad kao novčane pomoći, mislim u smislu generalno, jer kao kažem ovde tamo se ono urla, evo danas vidimo. Novčane pomoći niko ne brine, mislim, i to je jedan, znaš, kao mi stalno, zato što smo takvi kakvi smo ove kolege moje koje se zapravo bave muzikom zato što vole muziku, stalno se prvo i osnovno pominje to, jao, kad ćemo da sviramo, jer nam se svira. I to kao da neko iskorišćava taj moment da mi toliko volimo tu svoju profesiju da je sekundarno čak to da mi i živimo od te profesije. I živimo od te profesije i neko nam je rekao da više ne možemo da se bavimo tim poslom. I onda smo dobili 3 meseca neke pomoći i to samo oni koji imaju samostalni umetnik status. To je par hiljada ljudi. Nisam nismo dobili nikad više, mislim sad je godinu dana prošlo, znači pričamo o 9 meseci, a i ono je bilo, mislim da se eto, plati neki račun, ono, ali tako da, mislim ja ne mogu da nešto preterano kukam zato što sad trenutno imam drugog angažmana i kao profesor i kao filmski kompozitor, tako da preživeću, ali ima mnogo kolega koji, i ne samo kolega, nego ljudi koji su deo cele te infrastrukture koncertnog nastupanja i klubskog nastupanja, koji žive od toga, mislim, razni ljudi koji rade svetlo, ozvuku i tako dalje, i tako dalje. Da, zapravo niko nije sve... Mislim, niko, jeste malo njih da je to na 10.000 ljudi koje su ugrožene, znači ne sad tih nekih 1000 muzičara koje bi ti mogao da nabrojiš, ne, nego 110.000 ljudi i mnoge delatnosti, ne samo oni ljudi koji izlaze na binu. I znamo da je sve katastrofa, apsolutna, na tu temu, ali kažem ti, mene zanima kako ti vidiš, sutra će ovo da stane nekad kad to sutra dođe. Kako vidiš i odnos muzičara prema ovom društvu, to je isto važna stavka koju isto niko ne pokreće, jer naš umetnik mora da se odnosi prema društvu sa kojim komunicira i umetnički i kao čovek. Pa, muzičari imaju jednu veliku manu, a to je da nisu baš poznati po tome da se drže zajedno. I ovo su situacije u kojima se to pokaže kao pogubno. Mislim da, ali opet s druge strane ne mogu da kažem ni da ostatak sveta je nešto mnogo bolji. Svašta nam se nešto dešava loše, pa mi ćutimo i trpimo, tako da ne znam što bi sad muzičari bili gori od ostalih, ali ovo su situacije kada treba dići glas, kad treba da kažeš, kad treba da se pobuniš, kad treba da se skupiš, kad treba, ne znam. Ali, kažem, ima toliko i drugih razloga koje su u poslednjih toliko godina se dešavaju, pa niko ništa, osim po nekim komentarima na Facebookima i Twitterima i tako dalje, što nikome ništa ne znači, mislim, to je... Da, pasivno je, pasivno deluje. Da, ali, tako da, ono što je de facto istina je da su muzičari ostavljeni na milost sami sebi, da se snalaze kako znaju i umeju, a to je nikako, pošto ako neko živi samo i isključivo od toga da svira uživo pred publikom, taj nema od čega da živi. I vrlo je prosto i jednostavno, a država se nije potrudila da razmišlja uopšte o nama, a kamoli da nam pomogne. Znaš, negde ovo sada, kako gledam, i ovde ova država i ove susedne države, opet naš region, negde, znaš, kao ispade muzika kriva za sve, znaš, ako se glasno peva, širi se virus. Ako, ne znam, su ljudi blizu u publici, širi se virus. Ako se pušta muzika u kafiću, evo, Hrvati su, recimo, zabranili muziku u kafiću, znači, uopšte ne smije da bude. Nešto je bilo u jednom momentu, kao posle 5 ne može... Da, kod nas posle 5, da, a sada je u Hrvatskoj aktuelno sada do 28.2. ne sme muzika u kafićima da ide, zašto? Da ljudima to ne bude povod da se duže zadržavaju. Mislim, ne, potpuna budalaština i to kažem, mislim, ceo region pati od toga po svoj prilici. Ali negde i ti protesti, i to što ti prilici da se ujedine ljudi, šta mogu da urade? Generalno je jedan potpuni haos, dezorganizacija i jedna kakofonija stavova, izjava, uputa, saveta, kako god doćeš vezano za sve ovo što nam se dešava. I nije ni čudo da su svi poludeli i da više niko ne zna ko pije, ko plaća. Ti naravno treba da koristiš svoju glavu, ti naravno treba da donosiš neke zaključke, ali u ovakvim kriznim situacijama oni koji se zovu struka, kao što pomenuo smo, treba da vrate svoj posao i da ti kažu vrlo jasno, vrlo konkretno i ako može bez razglabanja preteranog šta i kako sme, a šta i kako ne sme. Ovde imamo haos čitavu godinu dana gde se menjaju stavovi svakih 7 do mesec dana, da li je ovo, da li je ono, da li sme ovako, da li sme onako. I to je taj jedan moment gde se na kraju istina izgubi u celoj priči od silnih poluistina, laži i istina. I više ne znaš ništa, ni šta je dobro, ni šta je loše. A kad su te mere u pitanju, ima toliko glupih momenta kao što sam si pomenula, mislim kao što taj, recimo, naš nastup na Niškoj tvrđavi gde to je amfiteatar od 1000 ljudi, na primer, ne znam tačno koliko staje, ali mnogo, gde ne sme niko da kroči, na otvorenom prostoru, znači leti, a pored su puni kafići. Isto to se desilo u Kragujevacu gde svirali smo zapravo, ali bez publike, jer su dan pred jazz festival javili iz kriznog štaba da ipak ne može, iako su ljudi organizovali sve fenomenalno na velikoj terasi gde ima gomila prostora sa svim mogućim ovim dezinfekcionim sredstvima i maskama i ovo i ono i na kraju smo mi svirali stream online, što je, moram da vam priznam, jedna poprilično tužna situacija kada se nađeš na bini konačno i tu si sa svojim drugarima i sve je namešteno da sviraš pred ljudima, a ljudi nema. I onda ti nešto još se obraćaš nekome ko ga ne vidiš, pa najavljaš pesme dosta bizarno, da bi nam čak na kraju uletela policija da moramo da stavljamo maske dok sviramo. Iako smo svirali 2 sata ili sat vremena, nebitno, bez maske. Na poslednjoj numeri naš drugar i Roudi, naš dotrčava i kaže brzo maske, stavljaju maske, znaš kakve maske, idu sred svirke bukvalno, jer policija je došla, jako nema nikog, mislim, ima 10 ljudi na celoj ogromnoj terasi i mi sad stavljamo maske dok sviramo I tako, i to je stalno takve neke ono potpuno bizarne, imbecilne situacije se dešavaju, a s druge strane vidimo da broj obolelih itekako je konsistentan u suštini i da svo to zatvaranje i ova vrsta mera, ja ne kažem da treba sve da bude normalno, taman posla, naravno da nije normalno, ali da je nekome zapravo stalo, taj bi seo, pa bi napravio neku komisiju, neki odbor, pa bi se porazgovaralo, pa bi se reklo, čekaj stani, znači pevanje, grupno pevanje publike na koncertima i svirkama širi virus. Ok, jel imamo neke koncerte gde publika ne peva grupno? Evo, na primjer, jazz koncerti, publika ne peva u sav glas i ne diže ruke, nego sluša koncert, to je potpuno druga vrsta zabave. Zašto te koncerte zabranjujemo isto kao i ove, ili klasične muzike, ili neke druge muzike gdje se proceni, brate, imaš komisiju, zaduži nekog, mislim. Zašto bi svi sad sedeli kući i ne radili ništa, zato što ste vi došli do zaključka da na splavovima kad krenu njih 500 da se dere u isto vreme refren, da se širi virus. Pa dobro, ali mi nismo iz te priče, možda malo da obratite pažnju na ove druge. Međutim, nema veze, mislim, to je sve u isti koš, kao što je sve u isti koš i generalno to je taj rezultat svega toga je užasno razočarenje, stres i nepoverenje u bilo koga ko se time bavi. Da, to definitivno, to je svako na svojoj koži iskusio, čiji se posao iole dotiče i tog tvog. Evo, kažu ti da moraš ipak da uzmeš u obzir da koliko god bizarno bilo da je neke ljude taj online koncert obradovao i ulepšao im veče, jer tome umetnosti služi. Evo, imaš veliku podršku ovde sa svih strana. Kažeš ti nešto kvazi muzičari, kvazi džezeri, da ti nemaš kvazi publiku, da je tvoja publika sve samo ne kvazi. Vidim ovde pozdravi i iz Banja Luke, Amerike, boga mi. Ima super, puno ljudi nam se pridružilo večeras. Govorili smo o tome kako treba zauzeti stav, odnosno da se ljudi konačno okupe i kažu mi smo tu i ajmo i puno nas je i ako treba ulica i tako dalje, ali zašto muzičari to ne radi? Dotle nismo stigli. Jer kao videli smo, pre neki dan je bio protest muzičar, sad nisam upratila uopšte da li je to neka organizacija, to moram da ti kažem, potpuno me zbunilo ko su bili ti ljudi, uglavnom bilo ih je izuzetno malo i to je zapravo tužno, jer znaš kao, videla sam i neke grupe po Facebooku gde ona kao krenu svi u istom stavu, na kraju se posvađaju međusobno pa se izbacuju iz grupa i tako dalje, mislim možda si ispratio i ti, mislim baš da je neki kao protest muzičara, bla bla, nije ni bitno, ali ajde to udruživanje, ali šta udruženja već postojeća mogu da urade za svoju struku, za muziku, za muzičare, za radnike u muzičkom biznisu? Ono što ja znam je da u udruženje jazz, rock i pop muzičara, gde sam i ja u tom upravnom odboru, je zapravo i iniciralo tu prvu pomoć koja nam je dodeljena. Međutim, u međuvremenu se desio neke bizarne stvari se dešavaju gde jedno od udruženja likovnjaka je optuženo da je, ne znam, plagiralo valjda svoje članove ili da je neko tu upisivo braću, sestre, vamo namo i zbog toga je svaka priča dalje prekinuta. Nešto tako je bilo, mislim što kažem, ja malo pričam s brda s dola, ali zapravo jako konfuzno to je, kao sad, zato što je jedno udruženje nešto zabrljalo, sad svi treba da ispaštamo zbog toga. U svakom slučaju ti pregovori su stali oko toga šta, kako, da što ne bi i dalje dobijeli tu jednomesečnu pomoć, pa makar samo ti koji imaju taj status, ali barem nešto za nekoga da se odvoji. Međutim, to užasno sporo ide, imaju tu nekih pravnih odrednica, apropo te neke komisije koja je združena. To su te neke stvari koje je ono kao da, ne kao, nego očigledno nikog ne interesuje da se pozabavi time zapravo ozbiljno i onda se sve to razlači i razlači, a mi treba svi da se snađemo kako znamo i umemo. Ima neke inicijative da se pravi jedan sindikat muzičara koja mi deluje vrlo pozitivno. Jednostavno ima i limita dokle mogu ta udruženja da guraju stvari i da apliciraju ili šta već rade. Mi živimo u državi gde ljudi koji se bave ovim poslom kojim se ja bavim su jednostavno nevažni i uglavnom se snalaze tako što se snalazi kao što se snalazi većina ljudi, a to je ako se prikloniš partiji ili nekome već ko vodi, verovatno će ti se nešto desiti, barem minimalno, i uspjećeš neku kombinaciju da napraviš. Ukoliko ne, ukoliko radiš svoj posao pošteno i normalno i bez kompromisa i držiš do sebe i kažeš šta misliš, onda si verovatno nadrljao. Tako da ne mogu ni da kažem da znam tačno šta treba da se radi, ali znam da ćutanje i trpljenje nepravde nikad nije nikome dobro donelo. Tako da ne kažem ni da neki protesti da bi sada neverovatno promenili stvari. Imali smo proteste na više načina i u više oblika, pa smo tu gde smo i dalje. Ali ja sam uvek bio za opciju protest ili ti za opciju borbe, nego u odnosu na to da sedim, čutim i trpim. Da, čuti i trpi, ona stara dobra koju su mnoge ljubili odavno. Da, može i gore. To je najjezivije nešto što može neko da... Ja uvijek kažem, pa da, ali može i bolje. Može i bolje, ajmo na tu stranu. Ja počinjem sada, ja ako nešto mrzim, to su teorije zavere i to mi je stvarno odvratno i nisko inteligentno, ali mi je super mi je što sam sama nešto se uvatim tako nekad da razmišljam u tom pravcu. Ja počinjem da sumnjam da se nekome sviđa i da mu ide na ruku da ovo bude ovako i da bude tišina i da se ništa ne dešava i da ljudi međusobno ne bivaju zajedno, i to jako dugo, jer ja ne znam da li si video pre neki dan, ja nisam stigla da istražujem jer nisam našla dalje nekih više izvora, dok se sve ovo dešava i dok muzika ne postoji trenutno, bar ne ona živa, festivali ništa, znači sve je stalo. U pripremi je zakon gde će svaki organizator koncerta morati da potpisuje ugovore sa muzičarima takve gde svakom članu benda mora da garantuje minimalnu zaradu koju država propiše i da se sve na sve to plaćaju porezi i doprinosi, što znamo da je to 60% cca. I znamo da je to jedna od glavnih tema zbog kojih se i freelanceri bune, jer su to neke nadrealne cifre određene. Zato sam ja o toj teoriji zavere. Znači ovo sve kao, ovi ne rade ništa, mi ćemo da donesemo još jedan novi zakon kojim opet neće moći da radi ništa, jer niko neće moći da te bukira, jer neće imati uslova po svemu tome, zakonski uopšte da te priušti. Pa to je taj bizarni porez koji je bio nešto 48%, tako nešto, nije 60%, ili je sad prešao već na 60%. Ono, porez i doprinos je 60%. Za autorski honorar je 40%. Autorske, da, moguće, da, 40%. Ne znam, zato što je u međuvremenu svi radimo preko tih agencija koji su paušalni platioci PDV-a i to je skroz po zakonu i tako se izvuče i ove što organizuje koncerta i mi, jer bi inače svirali za duplo manje honorare ili bi on morao da plaća ili ona mnogo više para za jedan nastup, pa je ovako jako teško. Jer sve ovo što smo do sad pričali, da ne ponavljamo stvari, otežava bilo kakvu organizaciju, bilo kakvog događaja koji podrazumeva muziku koja nije ona najslušanija, da tako kažemo, najpopularnija. Tako da, ne znam šta bih rekao, a to da se iskorišćavaju ovi momenti, iskorišćavaju se, to vidimo u celom svetu, mislim, svi manipulišu celom situacijom kako njima i odgovara. Svaka država posebno. Otvaraju se granice kako im odgovara, friziraju se brojke kako im odgovara, donose se zakoni, tokom policijskog časa se gradi, ruši i tako dalje. Tako da, to je poprilično ono strašno, znaš, kad ti živiš na planeti gde u toku pandemije smrtonosnog virusa maltene ni jedna država i vlada ne misli na živote građana, nego misli kako da iskoristi taj moment što su svi u paklu pandemije. Ali je to svet u kom mi nažalost živimo, to je istina. Prokletili smo, Bože. Da, cela planeta, nije to samo kod nas, nego mi volimo nekako ipak da lokalizujemo stvari ovde. Sada mi je zapravo jedna od stvari koja je doprinela, ja mislim, i ovom odnosu prema kulturi i uopšte stvarima koje se baštine, pa bile ona muzika, poezija, proza ili nešto drugo, jeste što svu tu divnu muziku, recimo i tradicionalnu, izvornu, narodnu muziku, mislim da je edukacija ono kao užasno važna u celoj ovoj priči, jer mi svu tu divnu muziku, zahvaljujući koji smo i mi danas ono što jesmo, mi to nazivamo narodnjaci, jesi primetio to, znaš, kao nema, kad krene izvorno nešto, ja daj pusti taj narodnjak, znaš kao, ali jako puno ljudi i sami neka, znaš, kao popiješ 3 čašice i onda kao se i ti kao se odnosiš prema tome kao narodnjak, onako potpuno bizarno. Jer misliš da bi edukacija ljudi, mislim što naravno je na dugom štapu, jel, budući pričamo o nekim budućim generacijama, misliš da može da promeni naš odnos prema onome što i gradi naš identitet, jel da, generacijama unazad i stotinama godinama unazad, a tako će biti i do kraja. Sve može da se promeni ovog sekunda, bukvalno. Sve može da se promeni ovog sekunda, ali mora da se promeni. Znači, mora neko da zapravo želi da promeni stvari. A naravno da kreće sve od obrazovanja. Mislim i da smo zapravo zainteresovani za obrazovanje u bilo kakvom smislu te reči. Imali bi neke nove generacije koje možda ne bi pravili ove greške koje smo mi pravili ili ovi pre nas. Međutim, i na tom polju je sve gore i gore. Što se izvorne muzike tiče ili ti narodne muzike tiče, to je najveća greška u celoj priči, što je narodnjak zapravo pogrdan izraz za nešto što kad smo mi bili klinci je podrazumevalo narodnjaka. To je bilo novokomponovana narodna muzika. I to jesu narodnjaci, to su neke. I sad ispadoše i oni kao da su super, sad s obzirom da smo u međuvremenu dobili mnogo gore opcije. I sad ovi što su nama bili narodnjaci, što su nam bili užasni, oni su sad kao strava. Meni, najde da ne pljujemo, previše možda nisu užasni, ali mi i dalje nije muzika koju ja slušam, niti sam ikad slušao. Međutim, izvorna narodna muzika je nešto potpuno drugo. I izvorna narodna muzika je bogatstvo jednog naroda i kultura jednog naroda. I mi imamo sreću, ili ti imali smo sreću dok smo živjeli u zemlji koja se zvala Jugoslavija, da imamo takav širok dijapazon melosa i kulture od Makedonije do Slovenije i sve okolo, da se malo koja zemlja mogla podičiti time. Tako da ti kad bi se bavio etnomuzikologijom i istraživao sve te ritmove, instrumente, melose, melodije, tekstove, situacije u kojima su te pesme pevane i svirane. To je neverovatno interesantno i lepo i svojstveno samo nama. I tu se uvek pobrkaju lončići, znači svi su veliki ovo ili ono, svi su strašno ponosni na to što jesu, a onda kad dođe do toga šta zapravo čini taj narod, naciju drugačijom, ali ne po tome da se oni takmiče ko je bolji, nego po tome da uživaju u različitosti koje samo imaju na svoj način oni, jel? meni je divno da kad dođe neki stranac ovde da mu ja pokažem neke stvari koje samo ovde može da proba, čuje, vidi i tako dalje. To je divna stvar, ali ni u jednom momentu nemam predtakt za to, mi smo najbolji zbog toga, nego jednostavno, evo, ovde imaš ovo, čoveče, verovatno će ti biti interesantno. Kao što očekujem to da dobijem i od te osobe kad odem u njihovu zemlju. I ta raznolikost je nešto što je divno, mislim, tužno bi bilo da se svi izjednačimo, kao što se izjednačavamo po mnogo čemu, da postajemo, gradovi postaju identični sa tim svojim prodavnicama, lancima ishrane i svim tim, sve je isto, sve je potpuno, svi imamo iste mreže, iste fotografije i tako dalje, tako dalje. Ovo je nešto što je raznolikost koja je uvek lepa i dobrodošla. A u tom kontekstu se maši, ali se zato ne maši u tome da se svi busamo u grudi kako smo najveći i najbolji iz besmislenih razloga, ponosa zato što si rođena ovde, što mi je uvijek bilo presmešno, što bi bio ponosan zato što si rođena na ovom parčetu zemlje ili 100 km levo ili desno. Ponosan, što kaže George Carlin, guru i komičar, na to šta si ti uradio. Znači, ti uradi nešto pa budi ponosan, ne zato što si se rodio u toj i toj zemlji pod tom zastavom. Kultura različitosti je možda i najveći izazov cele ove civilizacije naše i negovanje upravo toga da ne bismo postali planeta zombija, ali moramo da podelim s tobom jedan genijalan moment. Ima serija dokumentarna, Scorsese je radio, Fran Lebowitz govori o Njujorku u 6 epizoda. To je predivno na toliko nivoa da ja ne mogu da objasnim, preporuka svima zaista. Prepoznaš, mislim, i naše društvo, prepoznaš i Beograd u tom Njujorku i gledaš u stvari kako je to jedan globalni trend, užasavajući na mnogo nivoa, samo što je tamo komično predstavljeno. I uglavnom, kaže ona, pošto se ona doselila u Njujork pre 60 godina, i kaže, i gledaš posle, mislim, znaš, soliteri su rođeni u Njujorku, oni su tu nastali, oni nije postojalo nigde. I onda je Dubai kopirao Njujork. I mi smo sad u situaciji da mi smo nešto izmislili, ovi uzeli i mi sad kopiramo njih. Kao neke veze, kao kako je to moguće. Tako da normalno smo tu gde jesmo. Između ostalog i zbog toga. Ali reci mi, molim te, evo, hvala ti na ovom inspirativnom razgovoru koji je prebrzo prošao, evo već sat vremena ti i ja ovde pričamo na razne teme. Vidim da si aktivan i super u smislu stvaranja muzike koja ne može da se izvodi trenutno, ali nekako, hajde, valjda ćemo raditi svi na tome da i to prođe. Ja se nadam, ne smem da posustanem, previše je teško saznanje da ne možeš da sviraš. Mislim, to je, ja stalno ponavljam, to nije samo sviranje na bini i zarada, to je mnogo više od toga, to je naš život, u svakom smislu te reči. Mi putujemo zajedno, pa taj socijalno-društveni moment koji se dešava i u kombiju i tamo negde kad dođeš pa sretneš te neke divne ljude koji su došli na koncert ili koji su organizovali koncert, to je u 99% slučaja zaista uvijek neki divan svet. Sve mi to nedostaje, ono što kaže Miroslav Tovirac, basista, kaže, nedostaje mi OMV da stanemo da kupimo kafu. Ali zaista je tako, mislim, to su naši životi koji su prekinuti tako naglo i niko ti ne nagoveštava kad će da stane, niti ih nešto mnogo briga za to, što ti ne možeš više da živiš na taj način. Ne bih da pravim sad ni od nas najveće žrtve, imam i oni koji su mnogo više nadrljali od zdravstvenih radnika, pa i nažalost oni koji su podlegli. Ali nije nam lako, definitivno, i jedini način da se izboriš sa time je da radiš sam u svom studiju i da stvaraš. I ja sam na kraju napravio jedan ceo album koji nameravam da izbacim, gde sam sve sam radio, a takođe, kažem, radim muziku za film Leto kad sam naučila da letim Raše Andrića, i treba da radim drugu sezonu Dug Mora serije koja je poprilično drugačija od svega što smo gledali na našoj televiziji. Tako da ne dam se i, naravno planiramo i VH Band da snimamo, ali razmišljali smo nešto odvojeno da snimamo, ali onda smo odustali. Jer nismo nikad to radili, mi smo jedan od retkih bendova koji sve vreme zajedno svira u studiju, to je nešto što je preistorijski, ali tako jedino može da se svira ova muzika, tako da sačekat ćemo da se smiri stvar, pa ćemo onda, imamo već materijala za ceo album, pa ćemo snimiti album novi. Ne dajte se ljudi, držimo fige, evo kažu iz Novog Sada se javljaju, evo Remix Press, kažu očekuju te u novoj koncertnoj sali muzičke škole u NS i jedva čekaju. Jedva čekaju, da. Da, sad za doček 7529. Ako sam dobro zapamtila godinu koja je obeležena. Ja mislim da čak i jesam, što je čudo kad su brojevi u pitanju i ja. Hvala Vasile još jednom zaista što si odvojio vreme za nas. Hvala ti. Hvala što si bio deo Free Space-a i hvala vama što ste bili tu sa nama večeras. Tu smo sredom i subotom. Vasil, ako nije ispratio večeras ili bar nije od početka, uskoro će bude na YouTube kanalu Free Space-a. Vasile, pozdrav i vidimo se u publici. Ćao, ćao, hvala. Ćao, ćao. Bio je to Vasil Hadžimanov, naš večerašnji gost. Sa nama su bili i Remix Press, i Rock Pokret, i Studio Arteria, kao i Brain Earing. Inače, kompanija koja brine da vi napredujete u digitalnom svetu, oni su sinonim za inteligentna IT rešenja. Takav im je i sajt, vrlo razumljiv i koristan, te posetite Brain Earing. Ne biste li otkrili u kom to segmentu oni mogu vama da pomognu. Još jednom vam hvala što pratite ovo u live-u, da znate da smo i na Facebooku i na YouTube-u, tu su i neki naši prethodni razgovori onako u celosti završili, tako da možete da ih preporučite i svojim prijateljima, možete nama da sugerišete ono što želite da čujete, da vidite, da nas kudite, grdite, Free Space, otvoreni smo za sve, tako da samo izvolite. I meni je uvek drago da ste vi tu da negde dajete vrednost svemu ovome što radimo. I moram još da napomenem da jesmo navikli da sredom i subotom se gledamo ovde, međutim ovu subotu koja je pred nama, 20. ćemo preskočiti ovde u ovom live-u, budući da se dešava još jedno prekidanje muka, ista priča, ne bismo li svi pucali u prazno i svađali se ovako na neviđeno. U subotu će na prvom kanalu Radio-televizije Srbije moći da se i vidi film Dara iz Jasenovca, koji je silne polemike pokrenuo, kažem, na neviđeno, jer film niko nije video. Zato ćemo u subotu u 8 uveče i mi da ga gledamo, tako da novi muk sledeće srede u 20 sati. Uživajte i na vezi smo do tada.